Grad Knin smješten je u Dalmaciji, u Šibensko-Kninskoj županiji. Prostire se na 355 kvadratnih kilometara, a broj 11.633 stanovnika. Jedan je od najstarijih gradova u Hrvatskoj. Arheološki nalazi potvrdili su da je naseljen još od neolitika. Knin ima izrazito veliki značaj u hrvatskoj povijesti, jer je u 11. stoljeću, za vrijeme kralja Dmitra Zvonimira, bio prijestolnica Hrvatskog kraljestva. Osim Zvonimira, iz Knina su, barem povremeno, vladali i hrvatski vladari Trpimir, Muncimir, Svetoslav, Stjepan Držislav, Krešimir I i Petar Snačić. Sredinom 11. stoljeća osnovana je Kninska biskupija, čiji su biskupi nosili naslov Hrvatskog biskupa, a njihova jurisdikcija protezala se sve do rijeke Drave. Svjedok je toga vremena Kninska tvrđava, izgrađena u 10. stoljeću. Koristila se te dograđivala i u kasnim stoljećima, pa je konačan današnji izgled dobila početkom 18. stoljeća. Tvrđava je jedna od najvećih fortifikacijskih građevina u Dalmaciji, a do drugog svjetskog rata u njoj je bio smješten muzej hrvatskih starina. U Kninu se nalazi i najveća crkva u Hrvatskoj, koja ima 1100 sjedećih mjesta. Crkva nosi naslov Gospa Velikog Hrvatskog Krstnog Zavjeta po praliku Gospe Velikog Zavjeta, najstarijem poznatom liku Gospe u hrvatskom narodu, pronađenom u biskupiji Kreknina.